August Šenova Čuvaj se senske ruke Osmo poglavlje Mutan dan sterao se nad gradom, sivi oblaci gonili se nebom, more žamorilo po pustoj luci, oblizujući žal kao zmija kad traži plijena, a sa gore hujla bura, zaglušujući tužno jecanje crkvenih zvona, muklu bubnjavu bubnjeva, samo na časke čuo si teške korake mrkih arkebozira, koji četimice obilažahu gradom da pretraže sve uskočke kuće, da skupe što je u njima bilo blaga. A grad bijaše pust, kao da je narod u zemlju propao. Grad bijaše mrtav, prazan kao noć bez zvijezda, kao srce bez ljubave. Samo kad kad pojavio se ulicom koji sluga Boži u crnom ruhu, mutna oka, poneknute glave, kanda ide blagosloviti grob. Samo kad kad se vidio kako koji uskok vojnik polagano bez oružja ide na kaštel da zapiše ime svojem. Mnogi pođe, ali mnogi se i ne povrate. Pred kaštelom stajahu troja vješala, a na svakom zibalo se blijedo truplo uskočkog junaka, ruku na traške svezanih. Kraj prvih vješala sjeđaše na zemlje žena, savijajući ruke oko koljena. Crna joj kosa padala rastresena ispod crven kape iz mrko čelo, ni zlatni džerdan, niz bijelu košulju. Tamno joj lice bilo se stvorilo kamenom, a crnim očima piljila je u truplu na vješalima, ne trenu ni okom, ne prosuziv suzem. Makni se ženo, viknu stražanin, šta tu sjediš te buljiš u tog obješenjaka, nije ti tu mjesto. Ta gdje? Odvrati mirno žena, odmjeri mušketira. Ovo je moj čovjek, gdje ti je duša, daj da ga se barem jedući dan put nagledam. Prijatelju, Pristupi neka starica vojniku. Ded, molim te, boga radi, reci, znaš li ti za moga sina? Pero Radaković mu ime. Jutro uspođujemo na kaštel, a još ga nema kući. Biće ti za dušu. Ne znam, mani me se, odgovori stražanin. Ako je Lopov kao što ovi, valjda će i njega objesiti. Prijatelju gospodine, zakuka starica, pusti me generalu da mu skute cjelivam. Natrag bako, viknu mušketir, ili ću te kundakom. A bijedna starica lomila ruke i pritiskala suzno lice na tvrde zidine kaštela. Ta ga omekša kamen da ima srce kaj ga nemaju ljudi. U kuli kaštela sjeđaše za malim stolom rabata premećući hartiju, a do njega stajaše poručnik kapogrosom. To je dakle popis svih tih kukavica, reče general koliko ih nađo smo. Budonović, crni Niko, a na vlastito to onaj džavo Juriša utekoše nam sa jedno šestotina momaka. Jesu grom i pakao da znam tu hulju koja im je tajno odala. Zaslužila bi doista vješala. I bi, jesu li dalmatinci pohvatani? I povezani još danas, čim bura malo jenja, predat ćemo ih mletačkome generalu. Bene, jeste li zabilježili sve uskoke koji ih smrt zahtjeva Paskvaligom? Još danas bit će obješenim. Je li oružje uskocima oduzeto, kuće pretraženem? Jest, sve po vašoj zapovjedi. Dobro, prije nego ih smaknemo, ostaje nam dvoji posao, ali u vrlo težak. Šta će? Ali Paskvaligu veli da je to prvi uvjet. Nu, kamo ćemo? Prepustite to mene ali šta velite za Vojvodu Daničića? Tu ne mogu ništa učiniti, javite to Paskvaligu, recite to i biskupu. U gradcu me rekoši da ne dirnem u Daničiće, ondje ih osobito milostivo gledaju, ali ako nas za one druge pozovu na odgovor. Svalite svu krivnu na mene, a ja ću uteći, vi ste čist. U to uniđe zastavnik Goričke vojske i dotaknuv se rukom klobuka, rečem, Gospodin kapetan Danilo Barbo moli da smije doći pred lice gospodina generala. Rabata se trznu. Ne iđe, reći časniku, a vi, groso idite po svome poslom. Kad ga ovršite, javite mi. Da, vojvodu Margletića iz Ledenica ne zaboravite. Pobočnik iziđe pokloniv se, a u isti čas stupi u sobu kapetan Barbom. Oko mu zasinu čim opazi generala, a ovaj, ne dignu voka, virio je nepomično u hartiju pred sobom. Prvi put poslije dugo godina bijahu ta dva čovjeka opet na samom. Na vašu službu, gospodine generale, progovori kapetan. Gospodine kapetane, prihvati rabata suhim glasom sve jednako gledajući u papir. Vi znate vrlo dobro pošto sam mamo došao. Znam, vi znate šta je volja i želja njegove carske i arci vojvodske svjetlosti, kojoj sam vas da dušom i srcem neumitan i prevjeran sluga bio. Za prošlost vas ne pitam, ali sada kanda vam je vjera malahnula. Vaše mi se vladanje nikako nemeli, kapetanem. Vi ste ovdje bili glavarom, a ne umjete ste zauzdati toga lupeškog čopora. Ne mogla ste gusar odvratiti od opačina i zlodjela kojima vređahu i metak i čast Mletačke republike. I po toj vašoj mlitavosti zadaste našoj vladi mnogo neprilika. prilika. da kad sam ja kao komesar ovamo poslan bio da ukrotim gvozdenom rukom tu uskočku zvjerad, ne zapreći ste da umakne veći dio tih lupeža, a na čelu ima i Juriša i Orlović. A i sad, gdje sam sjeo suditi sud zatvorima, za nemam mi od vas pomoći. Vi me, gospodine generale, odvrati Barbo, pozivljete da se opravdam. Dobro, mnogo toga mi nabaciste, zato vas molim da me slušate. Izvolite sjesti, gospodine kapetane. Mahnu rabate rukom, ne pogledav ga. Da nijesam neprijatelj uskocima. I nijesam, a zašto bih i bio? Prejasna Habsburška kuća koju ja pošteno služim ima dva neukrotiva neprijatelja, Mletke i Turčina. To su i moji neprijatelji. Protim lečićima borio sam se, kako i sami znate, već za mladih godina na Soči, a poslije i proti Turčinu, a za Mlečiće predobro i sigurno znam da su radi carstvo oteti Primorje. Najveći pa kao i najopasniji neprijatelji Mlečićima i Turčinu je su i zato im nije sam neprijatelj. Ubijte njih, izvadili ste Austrijskoj vlasti temelj ovim stranama. Senju rukama uskočkim jest orijaš sa dvije gvozdene ruke, desnicom kroti krilatog glava, ljevicom osmanskog zmaja, Ubijte tog orjaša do senjskih vrata, vladat će vam bosanski paša, a u senju mletački providur. Njemci, italijani ne obraniše senja. Velite da su gusari, razbojnici. Tako viče na njih sav svijet, a ti crni glasi potječu iz mletaka, jer mlečići imaju svojih poslanika, agenta, uhoda po svem svijetu, a uskoci nikoga, jer mlečići imaju punegale zlata, a uskoci ni šuplje parem jer su mlečići glatka milozborna gospoda u svili i kadifi, koji u potaju bijaju otrovom, a uskoci surovi srčani junaci bez mnogo riječi u crvenim kabancama koji samo na očitom megdanu bijaju poštenom sabljom. Zato vjeruje svijet da su uskoci gusari razbojnici, ali ja ih poznajem i znam da to nije istina junaci, pošteni, ne glatki, da, kad kad kruti, ali vrijedni, valjani. Da idu po moru biti boj, iz graca ne dobivaju plaće, mleci im krate trgovinu, zemlje nemaju, ali žena, djece, junačkih hrana, a nitko ih više nema na junačkim grudima. Nitko nije više krvi prolio za kralja od Juriše Orlovića, a sad pitam vas, gospodine generale, jesu li zaslužili vješalam? u istinu, odgovori rabata grizno vusnice. Vi ste, sinjor. Barbo, više odvjetnik uskoka nego licarski kapetan, koji se ne bi imao pačati u politiku, već slušati samo zapovjedim. Ja sam vojnik, plemić, poštenjak, ilustrisimo. Vi kao govoriti istinu pred Bogom i svijetom, a ovdje nije sam advokat, već mi je dužnost govoriti istinu za onu četu koju sam postavljen zapovjednikom. Generale, vi počeste ovdje krvav sud. Zorne junake vješate, druge progonite kao njemu zvijer. Vaši vojnici plijene kuće, majke, žene, djeca cvile i nariču. Kraj je mrtav, da, i crkve, to jedino utočište bjednih ljudi, prazne su. Vi šutite kao kamen, vi samo hvatate i vješate, a narod očajavam. Šutite, kapetane skoči rabata na noge. Sa svoje čine odgovaram samo caru i Bogu. Bogu. Generale, ako vas je Bog čuo, nu, pustimo vašu savjest. Čujte me. Sad govori plemić Danilo Barbo, plemiću Josipu Rabate. Gledajte na mom srcova tri križa. To je moja majka, moja sestra, moje sestre i vaše dijete. Tri žrtve vašega nemilosrđa. Giuseppe Rabata. Sjećate li se Gorice? Pamtite li Karlotu, moju bjednu Karlotu? Tri su to smrtne rane na mojemu srcu, tri glasa osvetnika do Boga. Evo, ja vam poklanjam te tri žrtve, ja se odričem osvete, ali ostavite ovaj bjedni narod na miru. Zaklinjem vas, Giuseppe Rabata, skinite vješala, otpravite mletačkog komesara Barbara koji se, kako dočuh, sprema u senj ne kaljajte svojih ruku uskočkom krvi na štetu cara i gospodara i od mene vam je sve oprošteno kapetane ruknura rabata bledna smrt jeste li ka vidjeli pismo zapovjednika da komu stoje kolo i vješala znate li vi da sam punomoćeni carev, sudac na život i smrt znam odgovori barba mirno tako dakle da, ubijte me moja oporuka je u rukama generala Đure Lenkovića, koji će otvoriti čim poginem, a i za vas ima u njoj zapis. Ubite me ili ako ste čovjek, iziđite mi na junački ogled. Danilo Barbo, sadrhta rabata od bijesa, vi nijeste više kapetanom, ja vas lišavam časti senjskoga zapovednika i za dva dana da ste mi ostavili ovaj grad. Dobro rabata, ja jednako nemam ovdje više posla, ova tri križa življem i zapekoše srcem. Svaki drži se svog posla, vi vješala, ja osvetem. I razjaren ostavi kapetan sobom. Generale, viknu kapo groso, provali u sobu. Valja brzo raditi, sve sam pripravio. Dobit ćemo ako Bog da i Orlovića. Čekaj da se predomislim, oklijevaše rabatam. Sjutra će doći Vittorio Barbaro i donijeće pet tisuća cekina. Idi radi kako znaš, odvrati general, spustiv se na stolac. dvadeset draguna sa kornetom pojuri na brzim konjima put franjevačkog samostana. Pred vratima zaustave se četa, a na kraju svake ulice namesti se po jedan kunjanik. Kornet sa dva vojnika siđe s konja i, provalivu u samostan, zapita brata vratara. Gdje je guardijan. Evo ga gdje ide ovamo hodnikom, odvrati fratar plahom. Gvardijane, reče časnik Patru Viktoru, koji je upravo nadošao bio, stavio mu ruku na ramen. Moji ste sužan u ime gospodna komesara, pođite sa mnom. Kamo, što sam kriv? Puntovnik ste. Naloženo mi je da vas predam kapetanu Letačke gale i da vas povede u Rim pred sud. Fratr se zgrozi, ali Draguni uhvativ ga pod ruku, izvedoše ga na ulicu. I Dragunska četa tjerala i kolim sabljama redovnika do Luke, Je velika mletačka barka sa 20 arabanskih vojnika čekala. U isti čas dovukoše arkebuziri na lancu 20 dalmatinaca do Luke. Žalosni, oborena blijeda lica koracahu nevoljnici. Dvadeset i više godina bjaho živjelu u senju, pobjegnuo od krvnika lava, a sad ih povrati rabata mletačkoj nemilosti, jer tako je želio mletački general Paskvaligom. Okolo luke staja u vojnici držeći navinute puške, ali iz kuća provališe ljudi hrleći za vrijednim redovnikom komu su guste suze kapaleni staro licem. Žene, djeca, starci, svatko je kušao dotaknuti se njegova skutam došao do mora, reče dragonski časnik, zapovjedniku mletačke barke. Pozdrav od njegove ekscelencije, gospodina baruna Josipa Rabate, jasno i signori. Evo predajem vam, gospodine kapetane, fratra buntovnika da ga povedete u Rim. A izviše predajem vam 20 dalmatinskih zlikovaca, neka im sudi sjajna republika, njihova gospodarica, po svojoj želji. I ostale ćete dobiti čim ih pohvatamo. Grozan jauk zadrhta zrakom. Okovani nevoljnici klekoše zadnji put plačući na ovaj kamen koju im toliko vremena slobodnim utočištem bijaše, a sjed starac među njima poljubi tu svijetu, hrvatsku zemlju. U jedan hip kleknu i ostali svijet, a starac redovnik dignu oko knebo, raširi ruke drhtavice nad pukom i zavapi kroz plač Bože, milosrđa, svrni okom na ovaj bjedni narod, izvedi ga iz tmine i pustinje na svjetlo spasa istine. S Bogom, zemljo moja, kolijevko moja, s Bogom narode moj, Bog te blagoslovio. Blagoslovi i mene, zavapi knelj Sposedarić, izvinuv se iz svjetine i kleknuv pred redovnikam. Oprosti im oče jer ne znaju što činem. I udare svjetina u glasan plač, a fratar polože slabu ruku na glavu junaka, ali u taj par priskočiše mletački vojnici, ugrabiše slugu božijeg, ugrabiše bijedni dalmatince i odvukoše ih silom u barku, a arke, i draguni rastiraše narod sabljom i kundakom. U kući posjedarićevoj sjeđaše do prozora klarica vezući, a do nje stajaše Đure Daničić sadubiv svoje oči u lice krasne djevojke. Žure, prihvati djevojka dignu glavu, veliki li smo grešnici kad nam Bog nasu u čašu radosti toliko pelina? Mišlja da će nam skoro osvanuti sreća, a eto nam je zagrano crnoblak i sam milostivi Bog zna kadliću vaša biti utješite se, klarice draga. Smijemo li pomišljati o sreći gdje se suda nesreća odaziva? Smijemo li se veseliti gdje drugi plaču? Koliko li poteče nevine krvi ovih dana? O, klaro, junačko srce svija mi se od boli kad vidim šta tu biva. Ah, da ima pomoći da možemo krvnika uništiti. Ali mi smo zatvoreni u gradu, malo nas je i narod je klonuo duhom, a krvnika čuvaju lombarde i cijela vojska. Užasno je to. A, ah, e, eto nam oca, primijeti Klarica Vernov iz prozora. Paš mi je drago da dolazi jer nije sam rada da je u takvo vrijeme van kućem. Zamalo uniđe knez Martin u sobu, mrki nijem baciv kapu na stol, sjednu u kut, stišćući šake na koljena, spustiv nujnu glavu. Đure, reče napokon, znaš li, mlečići odvedoše gvardijana. Mlečići? Ja slutim za izdaju. Ali još ne bi je vršio riječ, a u sobu stupi poručnika pogrosom. Čast mi je pokloniti vam se, gospodine knježe. Njegova milost, gospodin carski komesar, parun Josip Rabata, pozivlje vaše plemente u gospodstvo na dogovoru važnu poslu, da se, koliko mislim, prevedu uskoci na red. Klara probljedi, a vjerenik joj se prenu. Gospodin Rabata mene, dignu knjezu čudu glavu čudim se. Međutim, odmah to do, dođu za vama, gospodine, i bit će mi drago, mogu li mu biti od koristim. Kapogroso omjeri ruku mladu i kvojvodu, pokloni se i ode, rekao da su poslovi vrlo prešnim. Ne idite oče, zagrli djevojka oca. Zašto da ne idem, odgovori knez, Može biti mogu kako umekšati vuka i olakšati narodu bijedom. I ja ću s vama, doda Danilčić. Nipošto, ti mi čuvaj kuću, nadam se da ću se skoro povratiti. Oh, dođite, dođite skoro, slatki oče, moljaše djevojka, a suza joj skoči na okom. Miruj, imate tko čuvati, zbogom djeco, reče knjez poljubiv djevojku u čelo i podav ruku džurim. Ura za uro minula, kovorkajući Milo, čekahu u zaručnici, ali još ne bije knjeza kućim. Majka Lucija bila već dva puta poslala služavku neka knjez k njoj dođe, ali joj Klara odgovori da ga još nemam. Korite nas, žene, reče Klara zaručniku, da smo brbljave, ali kad se tek vi muževi sastanete, nema govoru ni kraja ni konca. Što li će smisliti u kaštelu? Nu, sad će, mislim, skoro doći. Ded, Anice, pogledaj pre vrata, ide li gospodar? Ali čekaj, Đure, molim vas, idite vi u susret, vi mi ga dovedite. Mladi vojvoda, pobrza put kaštela, vrata pijaše zatvorena. Otvori mi, reče straži. Ne smijem, gospodine, odvrati mušketir. Ove noći ne smije nitko unići ni izići. Ali moram generalu, nastavi Đure uzrujan. Ne smijete ni vi ni drugi po generalovoj zapovjedi. Zbunjen stajaše mladić pred vratima. Neće mu se domisli, Brzo zakrenu ulicu kraj veljih vrata u stan kapetana Barba. Ne nađi ga i povrati se Klari. Djevojka se prepa opaziv zaručnika bez oca. Otac, gdje mi je? Ne znam. Pijeste li u kaštelu? Ne puštaju nikoga unutra. Nikoga? Bože, bože. Uhvati se djevojka za glavu, hodajući nemirno po sobi. tim nastavi. Idite, idite, molim vas, potražite barba ne nađu ga klarom. Dakle, Hreljanovića, Mikulčića, idite biskupu, idite pitajte, ja ne znam ništa, ništa. Idem, s Bogom Klaro. Već je i kasno, ali molim vas, idite pa mi javite sutra ili još danas, vi ćete to bolje znati, meni je krv sunula u glavu. I opet poleti Danečić prema kaštelu. U jedan put doču niz ulicu silnu trkom. Opazi je leti čovjek raširenim rukama bez daha, a za njim časnik sa četom goričkih vojnika. Sad dostignuše vojnici bjegunca. Pomozi Isuse, zavapi čovjek, a časnik zarejne mu straga mač kroz rebra i čovjek klonu u svoju krv. Šta si tražio dobrovačka psina u senju, to si i dobio, nasmija se gorički časnik izdišućem ranjenikom. Ali Danečić poleti dalje, sva mu je krv kipjela, a srce spopada u neobičan nemir. Paš je odbilo osam na stolnoj crkvi Svetog Jurja kada dođe na trg pred kaštel. Vrata bijahu zatvorena, straža stajaše kao kamen. Ali čuje, iz kaštela orio se bubanj, čula se riječ vojničkog zapovjednika, vrata se otvori iz njih proplamti crveno svjetlilo zubalja u kojima se čudno ljeskahu puške i kacige mušketira iz vrata iziđe 50 vojnika bakljonoša i dvije satnje pješaka pod puškom bakljonoše razrede se u kolo pješaci svrstaju se s desna i s lijeva kraj vrata četiri momka prislone nad vratima dugačke ljestve sad se popinje jedan momak na ljestve nešta nosi pod rukom sad je vrh ljestava, sabija klinove, sad je nešto objesio. Ha, <laughs> ha, ha, feliče note, nasmija se momak. Pumljavi za tutnjiše baklje planušeja, užasno rumenilo zadrhta na dvijema krvavim glavama koje su visile nad vratima kaštela, na glavi ledeniškog vojvode Marka Marglitića i kneza Martina Posedarića krv šinu mladiću u glavu, oči mu se zamute, bubnjava mu šumjela mozgom. Sve mu se činaše tlapnjom. Nestade zubalja, nestade vojske, straža, zaklopi vrata. Sve mu se činilo tlapnjom. Ali nije tlapnjah, nije. Znoj mu skoči na čelo, rukama uhvati glavu. Da, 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 istina je cijela grozna istina. Istinu pokazuje bijeli mjesec, sterujući svoje svjetlo na lijepo, blijedo čelo, na otvorene velike oči, na crnu kosu, na krv Martina Kneza posedarića. Zazeblo mladića, a glava mu gorjela. Tisuću noževa da mu je sjelo u srce, ni kapljica ne bi bila skočila na grudi a sve bijaše njemo, sve gluho, sred puste zimske noći. Jedva živ hvataše se mukom zida i, hodajući na traške, udaljivao se malo pomalo od groznog pozorišta, a zatim trčaše uz ulicu, z ulicu, bez uma, bez glave, trčaše gradom kao zvijer pune dvije ure. Tri puta dođe pred Klarinu kuću, na njezinu prozoru trhtaše svjetlo, ali ne, nije smio unutra. U tomu sinu misao, zakrenu natrag uzbrdo. Pred kućom kao nika Tvrdiševića stade i poče lupati halkom. Bez duše pade pred starcem na koljena. Vi ste klari kum, rabata ubio je oca. Krvava glava visi nad vratima kaštela. Ona ne zna, recite joj vi, ja ne mogu.